Zahvaljujući prisebnošću vozača Brodsko-posavske županije gospodina Marija Jakačića i državnog tajnika Domagoja Mikulića koji je vozio iza nas, da je izbjegnuta jedna tragedija koja bi mogla doista imati teške posljedice. Naime, mi smo za vrijeme posjeta ministra Erlića od kada smo se vozili prema općini Slavonski Šamac i Sikirevci na autocesti udarili u neki metalni predmet koji je vjerojatno otpao s nekog drugog vozila. Nismo ga mogli izbjeći jer sa desne strane je bio šleper i jednostavno je eksplodirala lijeva prednja guma, tako da smo mi nekako doista teško prešli sa lijeve strane skroz u zaostalnu stranu, što je doista bilo dosta na neki način riskantno i teško, i doista evo uz na neki način doista smirenost i prisebnost i vozača Brodsko-posavske županije gospodina Marija Jakačića, a naravno i državnog tajnika koji je bio iza nas, koji je vozio i oprezno i propisno, i doista evo nije izbjegnuta na neki način takva nesreća. Evo, ovo je još jedan možda upozorba da svi i propisno voze, oprezno voze, velike su gužve i na autocestama i svugdje. Možda je ovo na neki način pokazatelj da se doista ljudi trebaju držati i ograničenja i propisa i da budu obazrivi i pažljivi. Evo, ovom prigodom zahvaljujem se gospodinu Jakačiću i gospodinu državnom tajniku koji su evo bili tako oprezni, pribrani, i da je sve se na neki način sretno završilo. Naravno da je policija bila na uviđaju i da će sada naše vozilo službeno ići naravno i na popravku, i naravno da ćemo vidjeti što dalje sa osiguranjima i tako to. Evo. Hvala župan. Hvala vama.